Ja mislim da to je jako lijepa priča. Jer to je ono... Na odlasku, hoćete reći. Pa da, on se ne voli hvaliti. Ja onda vidim neke stvari koje treba pohvaliti. To je zanimljivo. Ja ne znam baš da puno u Hrvatskoj ima komunalaca gdje na plastici, na papiru i na nekim oporabnim stvarima mi smo počeli polako zarađivati. Jer obično je to trošak njihove, ajmo reći, zbrinjavanja. Imali smo obrnutu situaciju, dakle, papir je uvijek imao jasnu cijenu, međutim, sad je i ta cijena narasla, dakle, to je sad već bila ozbiljna cijena cijelu prošlu godinu od dvije ove, međutim, plastiku smo plaćali zbrinjavanje, odvojeno prikupljali, imali troškove odvojenog prikupljanja i onda još plaćali oporabiteljima da to preuzeli. Znači, međutim, mi smo morali plaćati zbrinjavanje. To promijenilo, ali se promijenilo zašto? Zato što imamo sad i drugo reciklažno dvorište, gdje su kolege svojim osobnim angažmanom puno truda uspjeli, ajmo to tako reći, organizirati odvajanje oporabijih dijelova te odvojeno prikupljene plastike, koja ima svoju cijenu na tržištu. Dakle, taj dio se prodaje, a ovaj dio koji je manje vrijedan ide bez naknade. Tako dakle, već tu lagano imamo pokriće troškova, a na papiru je zaradi. Jer mi smo u biti ono razgovarali, razmišljali kad radimo sad ovaj novi sustav gospodarenja otpadom, da ćemo u idućih neke 3-4 godine imati ozbiljne gubitke. Treba biti realno, tako. I vrlo vjerojatno ćemo ih imati kad se to posloži i tako dalje. Međutim, ovo je jedna optimistična priča da se kroz 4-5 godina možda može sustav svesti na nulu, a rješavat ćemo pitanje gospodarenja otpada praktički cijeloj županiji. Dakle, radi se o tome da se formira u međuvremenu tržište. To je tržišna kategorija. Bravo. Dakle, to tržište ima svoje oscilacije, to je normalno. U nekom trenutku možda ćemo opet biti u situaciji da niko ne treba otpadnu plastiku. Ovog časa, dakle, ona i počinje dobivati svoju cijenu, tržište se formiralo, a to smo i računali, znači u dugoročnom planu, da će u nekom trenutku to tržište profunkcionirati. Evo, tako da je to zanimljiva tema, vi s Ivanom, ja se taj dio toliko ne razumijem, ja samo znam da je to tržište profunkcionalo nešto prije nešto smo se mi nadali i to je dobro, jer mi smo svjesno ušli u priču građenja tog sustava gospodarenja otpada vrijednog 100 milijuna kuna, računajući da ćemo ići 4-5 godina gubiti, biti u minusu, ali gledamo to na životni vijek veći od mene i od Ivana, ne? Dakle, 20 godina, ne? To mi rješavamo pitanje gospodarenja otpadom praktički cijele naše županije, što nije baš mala stvar. I moram priznati da mnogi moji kolege to ne razumiju, još uvijek. Ali razumijet će kad će im početi stizati penali, kad će morat naći neko utočište, a utočište će biti komunalac Bjelovar i centar za gospodarenje otpadom u Dolinama. Nije centar, nego je centar za recikliranje ili reciklažni centar, tako smo ga nazvali. Dobro, ajmo mi na ovu priču. Dakle,